Kaže predsjednik ovako, da se krijem od svog naroda, ne pada mi na pamet, pancir da nosim neću, mafiju pobeđujemo, glavu smo je dobrim delom odsekli, ali ima još nervnih završetaka, rešit ćemo to u narednom periodu. I to je izjava Vučića nakon što je jedan od svedoka saradnika u procesu protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka rekao da je vođa Kavčana, Radoje Zvicer, planirao ubistvo srpskog predsjednika. Za glavu Vučića bio je spreman da plati 5 miliona evra. I sad je pitanje koje smo mi sve informacije, nove detalje o zločinima klana Veljka Belivuka saznali iz svedočenja Srđana Lalića pred specijalnim sudom. U gostima nam je Darko Obradović. On je iz Centra za strateške analize. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i gledalcima. Uključit ćemo i Božidara Spasića, bivšeg obaveštajca službe državne bezbednosti. Dobro jutro i hvala vam što se uključujete, gospodine Spasiću, u uranak. Dakle, naslovne strane su poprilično slični naslovi, ali suština je da je za 48 sati otkriveno još 11 likvidacija monstruoznog klana. To je negde sažetak svega onoga što smo mogli da slušamo prethodna 2 dana. Juče je Ana Brnabić saopštila da su bezbednosne službe znale i imale saznanja i bile svesne pretnji po život predsjednika Vučića i da su to sprečile. Šta je to nama juče u stvari Lalić otkrio? Odnosno, kad? Prekjuče. On je, dakle, kao okrivljeni svedok potvrdio ono što je već bilo izlagano od prošlog februara 2020. kada je sve to počelo, ali ono što je ključno sada jeste da imamo živog svedoka, njegovu živu reč. On je sklopio, dakle, pogodbu sa pravosudnim organima i kroz njegovo svedočenje zapravo se radi njegovo svedočanstvo u vidu forenzičkih potvrda koje je već policija sakupila. E pa to hoću da vas pitam. Dakle, nismo mi saznali da je planiran atentat na predsjednika tako što je Srđan Lalić došao i rekao to, nego je moje pitanje da li je policija i DB imala operativna saznanja koje je u dobrim delom potvrdio Lalić? Apsolutno, nema sumnje. Sjetite se da je i ministar Vulin, kada je ova kriminalna grupa razbijena, prvi izašao u javnosti i rekao da je spreman atentat na predsjednika Vučića. Onda nakon toga imamo saznanja o onom oružju. Vi ste vidjeli da je tu bio snajper, da su tu bili ručni raketni bacači, da su tu bila eksplozivna sredstva usmerenog dejstva, da je nekoliko scenarija, dakle, bilo u igri. Spominje se i ona manifestacija otvaranja spomenika Stefanu Nemanji, gdje smo saznali da je bila kontrasnajperska zaštita, dakle, u celom prstenu, što znači da tog trenutka, iako su, dakle, ta lica bila već iza rešetaka pod tom pravosudnom kontrolom, ostalo je, dakle, saznanje, operativna informacija ili obaveštenje koje je ukazivalo da ta kriminalna grupa i dalje posjeduje određenu sposobnost da, dakle, likvidira predsjednika Vučića. I ovdje se radi o prioritetizaciji mete, jer oni su zapravo predsjednika Vučića označili kao ključnu figuru u našem društvu, čije bi uklanjanje dovelo do poremećaja u funkcionisanju ove države i omogućilo njima, kako čujemo iz medijskih nastupa, kako kaže Lalić, da se, dakle, uspostavi jedna kriminalna struktura koja će biti naklonjena ovom klanu. I sada sve više imamo zaključaka da je ovaj klan zapravo u jednom trenutku, kako je rastao, došao do pozicije da udari na državu, odnosno da bude jedan krak u tom oružanom prevratu putem atentata. I ono što je najbitnije od svega, i tu je premijerka Brnabić u pravu, to je činjenica što mi ne znamo, dakle, da li su nalogodavci iz tog klana sami seli pa se zaverili i odlučili i rekli nama će Vučić doći glave, jer je u avgustu mesecu, dakle, 7 meseci pre razbijanja ove kriminalne grupe, predsjednik saopštio da će maljem udariti mafiju u glavu, da neće moći da se divlja po Beogradu. I pitanje je sada da li su oni takvi kakvi jesu, zahvaljujući izdajnicima u našim službama bezbednosti, u jednom trenutku osjetili da su moćni i da će njihovi svi problemi biti rešeni likvidacijom, ili su oni u međuvremenu ušli u neki vid simbioze sa nekim drugim akterima, gde su oni bili ta udarna pestica koja, ukoliko omane, to su svakako kriminalci, lako je oprati ruke od njih. I upravo zbog toga je sada važno da, dakle, A ćemo to saznati? Ja očekujem da ćemo saznati, ali ne samo saznati. Važno je da stvar dobije sudski epilog, jer ukoliko mi to sve saznamo, ukoliko se saopšte saznanja, ukoliko dobijemo neke nove dokaze i sve, a izostane taj sudski epilog, dakle, zapravo mi smo na pola puta i šalje se jedna poruka da neko drugi nekada može opet da padne mu na pamet, da dakle se zaveri i da igra na ovu kartu. Evo nastavit ćete. Samo da uključimo i Božu Spasića. Dakle, kako funkcioniše, hoću to da probate da mi objasnite, da mi uporedite s nekim drugim vremenom. Dakle, da li jedna ovakva kriminalna organizacija može da funkcioniše bez, kako, evo, kaže i moj gost, izdajnika u redovima policije, državne bezbednosti i struktura koje su na vlasti? Jovana, vi znate da ja to stalno vičem, čak sam i u vašim emisijama govorio. Dakle, nijedna mafijaška skupina, kriminalna grupa čak organizovana, ne može da funkcioniše da to vlast ne kontroliše i jednostavno to je nonsens kad se govori, znate, evo, kriminalni klan je hteo da likvidira predsjednika države. Kriminalni klan je u ovom slučaju bio izvršilac nečijih naloga. Sve je počelo, zapravo dogovori oko atentata na predsjednika Vučića su počeli maskiranim odlaskom tog Belivuka i Miljkovića na navodne te babine kod Zvicera. Služba naroda nije verovala da oni idu zbog toga da bi slavili tamo rođenje nekog deteta, nego jednostavno postao je određeni dogovor i mi smo vidjeli da su oni sačekani tamo od strane određenih parastruktura i stvarnih struktura crnogorske obaveštajne službe, da su ih zaštitili, jer navodno je neko spremao atentat protiv njih. U tom momentu se znalo, zapravo nakon njihovog povratka, počinje rasprava između njih na koji način izvršiti atentat na predsjednika Vučića. Iz tih razloga mi govorimo o umešanosti. I kad su oni privedeni, je li tako beše bilo? Tako je, tako je. Da su oni kad su sleteli narodom u Beograd bili privedeni, zadržani. Koliko su bili zadržani? Neko vreme. 48 sati. Oni su bili zadržani neko vreme, ali mi od tada vodimo upravo odgovor na ovo vaše pitanje, jeste da u tom momentu vi imate čak jednu rečenicu tog okrivljenog saradnika koji kaže da su se oni hvalili kako je tamo funkcionisala veza između tajne policije i Kapčana i da bi to trebalo primeniti i na naš prostor. Iz tih razloga oni vrlo brzo su već stupili i ranije sa određenim strukturama unutar Ministarstva unutrašnjih poslova, kojima se trenutno sudi po beogradskim sudovima. Međutim, naša javnost je očekivala da kad počne proces klanu Belivuka oko svega ovoga o čemu se sudi, pa sada i ove činjenice oko atentata, da će se u istoj klupi sudskoj naći određene policijski službenici koji su očito davali logističku podršku ovoj grupi. Dobro. I, dakle, šta vi očekujete? Ajde sad, samo me to interesuje. Šta su vaša očekivanja od celog ovog procesa koji mi imamo prilike da gledamo? Jel očekujete da sve ono što ovde čujemo mora da se pokrenu istrage za stvari koje nismo znali? Moraju da se prodube. Jel se ovde istrage vode u medijima ili u institucijama? Hoću to da mi objasnite kako to danas treba da funkcioniše? Stvari funkcionišu odlično. Dakle, ovo što se piše po novinama, što se raspravlja u emisijama, to je jedno. Međutim, obaveštajna služba, dakle naša BIA, Ministarstvo unutrašnjih poslova, ima svoje timove koji rade uporno na klanu tom kavačkog dela, Belivukovom klanu i Miljkovićevom klanu. I ove činjenice koje je Lalić izneo sigurno nisu poznate od juče kada je on to rekao na sudu. On je svakako morao da prijavi nekome da želi da bude okrivljeni svedok, da želi da iznese te činjenice i on je samo potvrđivao tim činjenicama saznanja koje je služba imala. Da li će biti u okviru optužnice sada dodato to antidržavno ili kako mi to govorimo, planiranje terorističkih akcija, onda bi vi morali to suđenje mafiji da pretvorite u suđenje terorističko-mafijaškim grupama koje su bile povezane sa tim političkim faktorom. Tu je poenta što svo vreme koje je počelo ovo suđenje Belivuku, mi zapravo pokušavamo ono što je najvažnije, oni su ubijali ljude i to se rešava. Ali verujte da služba svo vreme pokušava da ustanovi kako da poveže i koja su to lica. Za sada imamo neka lica, vi ste videli da i predsjednik već najavio, imamo neka lica za koja se misli da su podsticala Belivukov klan da izvrši taj atentat i da li će to biti posebna optužnica ili će se u okviru ove optužnice suditi, to će uvidjeti. To je ono što sam ja početka suđenja video, rekao, kada sudite mafiji, pa se italijanska mafija ubijala i sudije i partijske, sjetite se, i velike političke ličnosti u Italiji, prema tome ova mafija želi da ubije predsjednika države. Vi morate ovo da procesuirate, ali vi morate u sudnicu, ne da dovedete samo Belivuka i da dovedete tog mesara, nego da dovedete i one s kojima su oni to planirali. Recimo, Jovana, samo jedno pitanje, evo za tebe. Danas policija saopšti kako je uhvatila nekog na ulici i pronašla mu pištolj. Sad ja postavljam pitanje, kako je pre 3 godine tolika mafijaška skupina uspela da tamo sabere oružja da je mogla da povede ustanak protiv ove države? Na očigled policije. Ako mi znamo da građan ima 1 pištolj, da li je moguće da te policijske strukture iz tog vremena nisu znale da neko negdje ima toliko oružja samo? Pa dobro, evo, ja to pitanje isto vama da postavim. Je li moguće da nisu znale? Pa ja vam odgovaram. Nisu, znali su neki, u tome jeste poenta. I sada ti tražiš da vidiš ko je sve to znao da bi ih procesuirao. Svedok okrivljen je protiv... Znali su sigurno. Pa dobro, da. Svedok okrivljen je protiv ovog klana. Otkrivena, dakle, prethodna 2 ročišta. To je trajalo, mislim, to ušte nismo rekli sada, ali je i važno reći, dakle, to traje više sati svakoga dana. Dakle, mi imamo izvučeno najvažnije. Dakle, niz detalja je tu otkriveno o načinu funkcionisanja, o načinu, o tome šta su radili, kojim su se poslovima oni bavili. Dakle, ovo što kaže Božidar Spasić, dakle, oni su ubijali ljude. Dakle, priznao je da je klan ubio još 11 osoba čije ubice nisu nađene i čime se broj u stvari sa 10 popeo već na 21 ubijenu osobu. Dakle, kada on kaže da Belivukova grupa je radila po uzoru na meksičke kartele, šta to znači? Šta je definicija meksičkog kartela? Kako izgleda? Ta definicija je, dakle, brutalnost, ljudski život ne vredi ništa, najmanji signal nelojalnosti, izvršava se brutalna likvidacija koja je ujedno i metod komuniciranja sa svima ostalima. Kako, dakle, nasilje kao komunikacija, šalje se poruka onima koji su deo klana šta će im se desiti i s druge strane šalje se poruka protivnicima šta će biti ukoliko im uđu na teritoriju. Međutim, ovdje ima jedan drugi element. Oni su, dakle, uvlačili svoje najbliže saradnike u ta ubistva. Dakle, oni nisu izvodili ta ubistva tako što 2-3 ljudi zna šta se dešava, nego to je ta obaveza iz proisteklog zločina. Zato su i nastale ove slike sa leševima, kako bi svi bili kompromitovani i time ćutali. Dakle, zaista je jedan metodičan klan, ne toliko, dakle, sposoban u operativnom smislu, u smislu kontraobavešene zaštite, što pokazuje, dakle, s jedne strane da ako i je postojala ideja o atentatu na predsjednika Vučića, neko je, dakle, njima davao to obavešteno, kako se kaže, usmerenje. Dobro, ali da li je, kako to tvrdi Vučić, s dobrim delom glava već odsečena? On kaže da ima, to sam rekla i u najavi, još nervnih završetaka. Dakle, da li podzemlje hapšenjem Belivuka i Miljkovića ima naslednike njihove? Dakle, jer danas imamo manje droge na ulicama, imamo manje ubistava, to je proverljivo, to vidite u biltenu Ministarstva unutrašnjih poslova. Apsolutno, ali hoću da vam kažem, dakle, da li je dobrim delom mafiji glava odsečena? Moramo u 2 dela da idemo. Prvi deo je, dakle, da jedno je ova operativna sposobnost, to je dakle njihova bila sposobnost da izvrše atentat, tako je po planu. Ali postoji drugi deo, a to su dakle oni nalogodavci, dakle nisu isto izvršioci i nalogodavci. I ono o čemu se i sada govori u javnosti jeste upravo ovaj aspekt nalogodavaca. Da li su nalogodavci zadržali sposobnost da i dalje deluju, da imaju finansijsku moć, da imaju obaveštajnu moć, da imaju mogućnost dakle da opet izvrše određene akcije kao što je ovaj klan radio. To su, dakle, dve odvojene stvari i gospodin Spasić je u pravu. Dakle, oni su sada u postupku zbog ovih ubistava. Ali onaj drugi deo koji ostaje zamagljen, ko je dovukao to oružje? Odakle je to oružje stiglo? Ko je njih uopšte, da kažemo, savjetovao da to baš treba u toliko scenarije? Nemojte očekivati, pa nisu oni pomorski diverzanti pa da znaju da se služe eksplozivom sa usmerenim dejstvom ili sama organizacija zasede. Dakle, nije to mafijaška sačekuša pa sada klasična likvidacija na ulici, nego to zahteva onu obaveštenu pripremu kao u slučaju premijera Đinđića kada je, dakle, službenik podjavio da je njegov automobil krenuo. I to su ti aspekti koji su poseban zadatak i vrlo težak izazov za naše organe, ali je ukoliko mi već sada u javnosti baratamo sa ovim podacima, mi možemo sa zadovoljstvom da kažemo da naši organi imaju mnogo više podataka, da mnoge kontraakcije su sigurno preduzete, o kojima se ne govori da ne bi bile dekonspirisane, ali ključna stvar je sada kako će sud postupiti po pitanju ovih ostalih ubistava, da li će, dakle, da se otvori posebna istraga, poseban postupak, ili će da sve bude u okviru ovog slučaja. Ali pomenuli ste Đinđića, dakle, pomenuli smo ga mi u ovoj emisiji. Dakle, taj isti Đinđić je doživeo pred 20 godina, dakle, da smo imali situaciju gde su pojedine društvene strukture ismevale pokušaje atentata. A ne možemo reći da kao javnost nismo imali najave da to može da se desi. Ubijen nam je premijer u Srbiji. Danas, kada se kaže atentat na Vučića, opet jedan deo javnosti kaže opet hoće da ga ubiju. Opet, evo ga ovaj, opet je izašao sa pričom o atentatu. Dakle, zašto imamo sumnju u tako ozbiljne stvari, a pre samo 20 godina smo imali situaciju kakvu smo imali, nažalost. Naše političarenje nema granica, ne postoji ograda ni od porodice, ni od telesnog integriteta i mi vidimo, dakle, da zarad te političke borbe mnogi su u stanju da padnu ispod ljudskog dostojanstva i da licitiraju sa nečijim životom u kontekstu neke dnevne politike kao da se oni kandiduju za otvoreni prostor koji bi im se ukazao s jedne strane, a s druge strane ne trebamo da se zavaravamo. Postoji nešto što se zovu informacione operacije. To je, dakle, kada vi tematski određenu ličnost dehumanizujete, uništavate njen integritet, uništavate integritet njegove porodice i onda u toj informacionoj operaciji vi zapravo pripremate medijsku pripremu da javno mnjenje sa lakoćom ili možda osjećajem oslobođenja prihvati jedan tako gnusni čin. Čime se, dakle, smanjuje nacionalna otpornost našeg društva, s jedne strane, s druge strane se demotiviše kompletan aparat koji treba, dakle, da se suprotstavi s te strane i s treće strane vi otvarate politički put određenim kombinatorikama koje mogu biti u direktnoj sprezi, ali i ne moraju. I cela stvar je, dakle, jako besina ako ćemo da pričamo o političkoj borbi. Jer šta bi to značilo sada? Treba sa svačijom glavom da se igramo ukoliko je on politički aktivan ili je pobednik kao Aleksandar Vučić. I to jeste veliki problem i to pokazuje veliku nezrelost društva, jer to ruganje dolazi iz krugova upravo onih koji su izgubili, dakle, svog lidera u jednoj sprezi mafijaško-obaveštajne hobotice. Ali čekajte, dakle, ako predsjednika države čuva... Ko čini danas obezbeđenje predsjednika države? Koja je struktura? Su najvažnije, dakle, to je vojna specijalna jedinica i bezbednosno obaveštajni kontra obaveštajnog štiti CTB-a. Dakle, nekoliko službi su zadužene za bezbednost predsjednika, ali za njegovu neposrednu telesnu bezbednost. Dakle, kad ga vidite na ulici, kad ga vidite među građanima, znate da su među njima te operacije čuvanja njegovog su te takozvane kobre. Jedna od najsposobnijih elitnih jedinica obučenih za zaštitu, da budu bukvalno u smislu telohranitelji. Razumem, ali zašto vas to pitam? Ali problem jeste, znam šta hoće, što posao nisu radile službe koje su trebale da imaju informacije ove, da se tamo stekuje oružje, da se oni dogovaraju o atentatu. Neko je imao te informacije i krio od službe. I vi ste, sećate se, pre 2 godine imali smo aferu prisluškivanja predsjednika. Koja je bespotrebno bačena u neki koš, svedena na neku zloupotrebu. Ne znam, pa evo upravo to, ovo o čemu si malo pre pričala. Jedan deo društva se ismeva, kako ti ja volim to da kažem. Oni ignorišu to, kažu, evo ih opet ovi dižu buku oko atentata. Jeste, ali šta rade institucije? Dakle, gde mi imamo epilog sa aferom prisluškivanja? Evo i nek bude, nek postoji deo javnosti koji će da kaže nema ništa od toga. Šta su institucije uradile na temu prisluškivanja predsjednika? U pravu si, institucije su uradile nešto. One su, recimo, razmontirale taj deo prisluškivanja. Otišla je državna sekretarka koja je to navodno organizovala. Otišle su njeni činovnici koji su to radili. Dakle, ne možemo reći da ništa nije urađeno, ali naša javnost očekuje da se to i sudski procesuira. To je veoma složen proces. Ja sam na Dijanu Hrkalović već zaboravila, je li tako? Hoću da vam kažem. Evo, tako. Ne spominjemo je, a jednostavno, i to je bio taj proces, recimo, uzmite onog jednog Papića ili kako se zove, kome se sada sudilo zato što je pustio taj automobil Tom Miljkoviću jednom prilikom. To je samo klasičan dokaz kako su oni posticali te zločince, buduće osuđene, pretpostavljene zločince, da oni imaju podršku policije. Neko tebi naređuje da ti pustiš auto čoveka, nisi ga proverio uopšte, nisi išao na njegovu adresu da vidiš da li ima oružje. Danas kad vi, evo tvoj komšija neka tebi zapreti. Ma ne, ali šta znači pusti taj auto? Mislim, hoću da vam kažem, kada policija zapleni neki auto, evo recimo vaš ne bi mogala, mislim, ne bi se imali baš kao okrenete telefonom koje daj, pustite mi moj auto i vama tu neko pusti. Mislim, ne funkcioniše tako. Poenta je, stvari očito nisu funkcionisale kako treba, zato je došlo do demontiranja MUP-a, jednog dela MUP-a. Mi nismo ni svesni kakve se tu reorganizacije vrše, ali je očito da jedan deo MUP-a, čak i deo državne bezbednosti je propustio da kontroliše taj deo MUP-a koji se prima kao tim kriminalnim sredinama. I to je problem sada razrešiti, mislim, nije problem, oni to rade ljudi, ali naš narod čeka da se neko pokrene neki sudski postupak. Ja bih bio zadovoljan, pretpostavljam kao i ti, da oni koji su iz državnog aparata posticali i pomagali ovima koji su pripremali atentat na predsjednika da se nađu tamo u istom onom kavezu gde i Belivuk. Jer vi ste, gospodo, u istom jednom sosu. Tako bude u Italiji, tako bude u drugim zemljama. Međutim, ovdje smo mi odvojili to i pretvorili smo u neke gluposti. Ne znam zašto to država radi, ja nemam logično objašnjenje. Kada čitamo neke portale, onda piše Srpska info da je Milivoj Todorović iz Bjeljine jedan od najvećih igrača na tržištu kokaina u Evropi i glavni za uvoz te droge iz Južne Amerike, da je uhapšen u Nemačkoj. Pa onda turski političar objavljuje na svom Twitter nalogu rat srpskim kartelima. Dakle, to je bila njegova reakcija nakon hapšenja Željka Bojanića. Kaže ovako, srpski karteli, napustite naše gradove, ne želimo vaš prljav novac, upozoravam vas, izgubit ćete glave, nemamo ni jedno dete da vam žrtvujemo, to je objavio jedan turski političar. Dakle, i sad je pitanje, jel se nešto dešava malo dalje od nas, pa onda kažemo, izgleda da se ovo ipak tiče Turske, a ne Srbije, s obzirom da možemo također da čitamo u medijima da je u poslednja 2 meseca u Turskoj uhapšeno 20-ak visoko pozicioniranih pripadnika kavačkog klana, među kojima su Milan Vukotić i Radoje Zvicer, žuti, najbliži saradnici, kako pišu mediji, vođe ove kriminalne grupe Radoja Zvicera. Također, pre 3 dana priveden je najtraženiji crnogorski begunac Željko Bojanić. Sumnja se da je u svojoj kući ubio jednog škaljarca, njegovo telo zakopao u dvorištu. U septembru ove godine u Istanbulu ubijen je vođa škaljarskog klana Jovica Vukotić. Dakle, da se vratim samo na početak. Evo, od vas, Bože, da krenem. Šta se ovde završilo? Dakle, šta je ovde odsečeno? Ovde traje neki rat. Odlična analiza, ti si bolja nego mi. Dakle, ovako, predsjednik je lepo rekao, mi smo posekli glavu, ali su ti pipci, kad su vidjeli da se seku glave glavnim akterima, Belivuku i ostalima, se razbežali. Ne može, naša policija nije mogla u tom momentu da 100 njih realizuje. Naprosto nije imala kapacitete. I oni su pobegli, kao što si vidjela, u Grčku, jedan deo i tamo je bio atentat, pobegli su u Tursku i jedan deo se nalazi u zapadnoj Evropi. O tim pipcima govorimo mi, koji se bavimo tim problemom, da su oni pokušavaju sada da se vrate na ovu teritoriju. Zato mi ocenjujemo da je Srbija uspešno razbila mafiju i rasterala je po Evropi. Pa sada neka malo Evropa koja je posticala tu mafiju, neka ona sa njom razmišlja šta će i kako će da radi. U tome je bila i poenta svake države da vam mafiju istera iz svoje zemlje, da se ona negde na drugom mestu obračunava, a ne na beogradskim ulicama. Inače, ova izjava ovog turskog jednog, on je opozicioni lider, čini mi se i da je kandidat budući za predsjednika. Ona samo pokazuje koliko su Turci ozbiljno shvatili ove ostatke mafije. I samo još jednu rečenicu. Kad govorimo da smo razbili glavu, ja ponovo vičem, dok vi nemate u rukama Zvicera, ništa niste rešili u vezi ovog slučaja. I ja tražim da se on pronađe već 6 meseci, međutim službe se prave da ne mogu da ga nađu. Mi smo ustaške i druge teroriste pronalazili, ako treba, u posljednjoj zabiti Latinske Amerike. Čekajte, polako, Bože, morate da mi objasnite ovo. Službe se prave da ne mogu da ga nađu. To ste rekli. Mi ne znamo da je Zvicer. Vi imate službeno saopštenje. Mi ne znamo da je Zvicer, je tako? Pa vi im ne verujete. Ne. Ili neko zna da je Zvicer ili ga niko ne traži. U tome je poenta. A on je alfa i omega, ovaj ga je spominjao, ovaj kaže, Zvicer je rekao da daje 5 miliona za ubistvo predsjednika. Ma nađite Zvicera, nemoj ti meni da držiš ovde po zatvorima neke jajare. Nađite glavne organizatore toga, pa će vam biti sve jasno. Zato je moja kritika. Piše Informer danas na naslovnoj strani da je plan mafijaškog ubistva predsjednika Srbije da je razrađivan u najmanje 3 scenarija i sad kažu da je prvi scenarij bio upucati Vučića snajperskom puškom, drugi postaviti kombi sa eksplozivom na trasi kojom se kreće Vučić i treći sipati Vučiću u piće ili hranu lek koji izaziva visok krvni pritisak i na kraju srčani udar. Sami ti zlokobni scenariji upućuju da nijedan nije moguć bez obaveštajne podrške koja će reći kretanje, satnicu, poziciju, i što znači da ništa od tih planova nije tek tako neki naivluk nekih tipova sa ulice, prodavaca drogom. A se slažete sa Božom? Apsolutno se slažem da mi dok ne zatvori država kompletno krug i ne kaže ovaj čovek je hteo da ubije predsjednika Srbije, mora biti doveden u džaku, u nekom sanduku, kako god, onom avionskom, kao što su Izraelci Ajhmana kidnapovali pa kao poštu doneli u Tel Aviv, tako isto je neophodno i ovde uraditi. Sad to zavisi dosta i od te međunarodne policijske saradnje, ali ova izjava ovoga Kılıçdaroğlu, kako se već zove, iz Turske... Kemal se zove, a prezime mu je tako nekako. Suština nam to nam samo samo upućuje na jednu stvar. Turska policija kad se nameri na nekoga, dakle, da ga očisti, a oni su to više u zadnjih 60 godina radili, oni će to zaista očistiti. I što s jedne strane je veoma važno, jer sada se šalje poruka niste više dobrodošli, a to je relativno država koja je relativno blizu nama. Vidimo da im je postala destinacija kao i Grčka sa mnogim tovarima koji su zaplenjeni i tamo. I jasno je da samo sa jakom međunarodnom akcijom moguće je, dakle, ovo isterati na čistac. Sjetite se operacije Enkročet, preko 800 lica najjačih kriminalaca u Evropi i u Turskoj je pohvatano za noć. Tako da moguće je da u nekoj od takvih velikih akcija mi napokon dobijemo iz Zvicera, odnosno isporuče ga ovde u Srbiju. Dobro. Samo za kraj mi recite, evo, kogod želi od vas dvojice, objasnite mi kako je moguće i šta je to kod nas što pravi pogodno tle za svetske kriminalce. Dakle, naši ljudi, Srbi koji se bave kriminalom, oni su na svetskom nivou kriminalci, ne na lokalnom nivou. Mi se nalazimo na ruti, transnacionalnoj ruti, dakle šverca kokaina iz Latinske Amerike i šverca heroina iz Afganistana, dakle iz Azije. I naš geografski položaj to upućuje, a moram da kažem da nismo mi baš najgori, jer kad je raspakovan Sky, švedska policija je saznala da 300% više kokaina dolazi u njihove luke od onoga što su oni procenjivali da prolazi kroz njihove luke. Isto se, dakle, nalaze na toj jednoj ruti, tako da ovdje je suština da kada je povedena borba protiv ovog klana, borba je krenula protiv transnacionalnog, dakle, kriminalnog klana koji je oslonjen na ove kartele, odnosno organizacije koji su ujedno i proizvođači, dakle, narkotika. I s tim u vezi, što se tiče onih u Kolumbiji, njih baš briga, njima treba neko ko će se dokaže na ovom parčetu. A kako se to baš Srbi uvek nađe? Pa mi smo na prirodnoj toj ruti. Mislim, ajde, nije da ne budemo crnogorci. Ne, to je Crna Gora, pa i Hrvatska, i Luka, Rijeka. Dakle, nema tu greške. Nalazite se na prirodnoj trasi i to se zovu takozvani uvoznici. E, taj uvoznik, da bi imao monopol da bude uvoznik, on je, dakle, beskrajno brutalan u tome i u toj borbi. A što se tiče onih u Latinskoj Americi, kogod im dođe i kaže ja sam sposoban da sprovedem ovaj posao, evo vama pare za ovo, oni, dakle, ne biraju, njih to ne zanima i utoliko je uloga Srbije mnogo veća, jer razbijanjem ove transnacionalne kriminalne grupe, dakle, razbija se pravac krijumčarenja narkotika ka zapadnoj Evropi. To je, dakle, isto jedan od aspekata. Mnogo vam hvala na gostovanju. Bože, hvala na uključenju. Jel želite nešto da dodate za kraj ili ste sve rekli što... Ne. Darko je rekao samo jednu rečenicu. Niko nama neće pomoći dok ne pronađemo tog iz Zvicera. Dakle, naše obaveštene službe, izađite napolje i tražite tog koji je izazvao ubistvo predsjednika Vučića. Hvala vam mnogo na gostovanju i uključenju.